Gerani, mirisni kod emocionalne ravnoteže i životnog balansa. Imaš li osjećaj da tvoje emocije idu iz krajnosti u krajnost? Čas si snažna i vedra, a već sljedeći trenutak osjećaš tugu, razdražljivost ili gubitak kontrole. Gerani je miris koji balansira unutarnji ritam. On ne zaustavlja emocije, on ih usklađuje. Omekšava sukob između razuma i sjećanja. Znanstveno djelovanje geranija bazirano je na citronelolu, geraniolu, linalolu i izomentonu. Ti spojevi djeluju neuroendokrino, balansirajuće, reguliraju os hipotalamus, hipofiza i jajnici i harmoniziraju hormonalne promjene. Gerani smanjuje razinu kortizola, potiče razinu oksitocina i stabilizira parasimpatički živčani sustav. Zato je učinkovit kod emocionalne labilnosti, PMS-a, menopauze i tjeskobe. Njegov kvantno-informacijski sloj pulsira oko 9 do 11 Hz. To je val ravnoteže između lijeve i desne hemisfere mozga. Informacijski kod geranija stvara sinhronizaciju između mentalnog i emocionalnog tijela. On vraća svijest u centar, u točku iz koje dolazi sklad, a ne kontrola. Gerani nije miris koji smiruje. On vraća osjećaj unutarnje simetrije. Po arhetipu je mirotvorac, a njegov arhetipski ton uči kako razumjeti osjećaje bez da se izgubiš u njima. Donosi sposobnost suosjećanja prema sebi i prema onima koji još nisu pronašli svoj balans. Miris nikada ne ulazi agresivno, ulazi tiho, kao da sjeda na površinu i izravna valove. Afirmacija kojom pokrećete mirisni kod geranija. Moje emocije su moj kompas, ne moj teret, u meni postoji sklad. Gerani ne skriva emocije, on ih pretvara u melodiju srca koja zna svoj ritam.